Dobar dan ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Sve za Android. U današnjem klipu pokazat ću vam kako da vaš Android telefon pretvorite u sigurnosnu kameru. Pa da krenemo. Aplikacija koja će nam omogućiti da naš Android telefon pretvorimo u sigurnosnu kameru se zove Silent Eye. Na četvrtom dugmetu imate da napravite vaš account i vašu šifru kako bi mogli da koristite ovu aplikaciju. Stavit ćemo šifru, neka bude 1234. Zatim nazvat ćemo ovu kameru sigurnosna kamera. Kliknemo OK. I sada vi možete napraviti novi nalog. Ja već imam nalog. I kada ste napravili account i logovali ste se, ovdje možete isključiti zvuk alarma ili ga uključiti. A ako dugo zadržimo, možemo podešavati jačinu alarma. Također, ako zadržimo često dugme, ovdje automatski možemo da dodamo novog usera. Naravno, mi to ne želimo. Treće dugme, ako želimo da dobijemo SMS poruku ako alarmu uoči nekog nepoželjnog, to jest bilo koju stvar koja se pomera. Zatim stavit ćemo ovdje naš broj. Ok. I ovo posljednje je email. Ovdje kucamo naš email gdje će automatski da nam pošalje sliku. Sada, hajde da vidimo kako on radi. Sada ću pritisnuti ovo dugme i on će automatski početi da broji. Ako bi slučajno jako malo pomerili, on bi se vratio na staro i nastavio bi da broji iz početka. Pa hajde sada sačekamo da stigne do nule. Evo, kamera se uključila i sada će neko morati proći kroz ova vrata kako bi kamera detektovala kretanje. Kako bi ovo isključili, morat ćemo da idemo da ukucamo šifru, a šifra je 1234 kao što sam uključio. Tako otprilike radi ova aplikacija. Na vašem e-mailu naći ćete ovaj mail gdje je ostavljen link, gdje se nalaze sve slike vašeg lopova, koji je otkriven od strane Silent Eye-a. I vi samo treba da nađete dovoljno jasnu sliku gdje se lopov nalazi. Kao što vidite, u mom slučaju lopov ga je ovdje. To bi bilo otprilike to, nadam se da ste nešto naučili i vidimo se u nekom sljedećem klipu.